Završna riječ, prekraja. Ovo su hrvatski izbori. Ovo nisu evropski, ni briselski, ni ne znam koji izbori. Ovo su izbori za hrvatski parlament koji s tim jednim svojim dijelom zasjeda u Briselu. Tamo se odlučuje o našoj sudbini i mi moramo biti tamo. Nije svejedno da li će doći partijski poslušnici koji će dizati ruke, kao što vidimo u Hrvatskom saboru, svejedno s koje strane, i koje ste isprobali. Ili će doći ljudi koji misle svojom glavom i koji misle da ova Europa i ova Hrvatska nisu dobri, da je treba promijeniti. Hrvatski laboristi žele novu i drugačiju Hrvatsku i Europu, pravedniju, pošteniju, onako kako smo sanjali i 70. i 90. godine, a nismo dobri. Zahvaljujem.